Nogometaši Višića nastavljaju suvereno koračati kroz županijsko prvenstvo. Višići su u sedmom kolu nadigrali Lokomotivu iz Mostara s 5:0. Podsjećamo, u sedam kola Višići imaju dakle 7 pobjeda i impresivnu gol razliku od 31:1, dakle samo jedan primljeni gol i gol razlika plus 30. Bilo kakav komentar na to je suvišan. U utakmici protiv Lokomotive strelci su bili Nedeljko Mrvalje, Petar Juras, Aziz Šoše i 2 puta Ante Pažin. Evo što nam je kazao, pa vjerovatno najbolji igrač lige i najbolji strelac Ante Pažin, a potom ćemo čuti i zanimljiv osvrt na sezonu i utakmicu od Nedeljka Mrvalja. Pa ništa, očekivana pobjeda za nas. Idemo što jače u svaku utakmicu, sljedeću očekivamo isti rezultat. Idemo u viši rang 100%. Dobro se pripremamo, svaki trening odraditi, sve će biti kako treba. Ovo na čarima Višićima izgleda jako fino, dobro igrate i stvarno smo dojma da možete igrati i ovu drugu ligu. Pa možemo, s nekoliko treninga i ozbiljni utakmica, ja mislim da možemo biti među prva 4 u drugoj ligi 100%. Malo ozbiljice u igri i to je to. Evo, ti si i ponajbolji igrač ove lige, kako to da ne igraš možda i neki viši rang? Ha, ne znam, kad mi neko dao neke i pare, pa možda i bi. A dobro, ovo sve radi sebe igram, radi ekipe, meni je dobro ovdje. Radi ekipe, sve radi prijatelja, to je to. Ništa. U Višićima se prati nogomet i tribine su solidno popunjene, pa možda što se tiče i čapljinskih nogometnih klubova i ponajbolji. Pa je, sigurno. Ja mislim da ni u Čapljini nije ovliko bilo jučer na gledatelja. Pa to je fino što ljudi nas prate, onda bolje igraš utakmicu i sve. Ne, to je očekivano sve. Ovo utakmici i novost što se tiče infrastrukture, bili su tu reflektori, nisu trebali ovoga puta. Međutim, evo kako igrači komentiraju, šta kažu, možda bude koji trening sada više? Pa je, mi jedva čekamo, evo dogovorili smo se utorak trening, pa vjerovatno 8-9 sati da se to moramo se skupiti uvijek. Bolje malo radi promjene i svega, ono. Niko ne igra, evo ja sam igrao pod reflektorima, ali eto, kažem, za sve je to dobro. Hvala sad. Hvala. Utakmicu protiv Lokomotive, gol je postigao i Nedeljko Mrvalj, evo, može vaš komentar utakmice? Može, bili smo bolji, daleko je za njima falio igrač, ali smo i ubili, da su imali još 2 igrača, ne bi nam ništa mogli. Evo, kako ti komentiraš ovu godišnju sezonu Višića, imate impresivnu gol razliku, prvi ste na ljestvici i imate sve pobjede. Da, imamo jedan primljen gol, a i to smo proti loše ekipe, daleko je, nije se to smilo dogoditi, da smo bez gola. Evo, kako komentiraš ti ovogodišnji rad u klubu, rad možda trenera, malo uprave, šta bi rekao o tome, vidimo dosta novina. Za sve predsjednik Dinko Bošković, tip top vulkanizer. I a trener? Trener, ništa trener, nije nikakve veze sa tim. Nije baš doprinio vaše dobro. Nije, isto bi bilo i bez njega i sa njim. Evo, poštovani slušatelji, ovo je bio i zanimljiv i šaljiv osvrt na nogometnu utakmicu i sezonu Višića od igrača Nedeljka Mrvalja. Hvala. Hvala vama. Dakle, u Višićima je odlična atmosfera u klubu, situacija momčadi najbolje se dakle oslikava kroz ovaj intervju s omiljenim igračom u slačionici, ali i na tribinama. Radi se mnogo i na infrastrukturi, u prošlom tjednu proradila je i rasvjeta na stadionu, radi se nova ograda, u planu je i novo pomoćno igralište, odlična atmosfera i na tribinama koje su zaista onako solidno popunjene. Ima tu dosta ljudi koji nisu iz Višića, dakle iz okolnih mjesta, iz grada, dakle ljudi su prepoznali dobar rad na Čajerima. U sljedećem kolu Višići će na gostovanje u Kruševu.